Uvod u 6. sezonu izložbenog programa Podrum ponedjeljkom Varaždinske vanime izložba je fotografija na temu šaha, koji se pokazao kao zahvalan motiv za fotografiranje. Ove fotografije ovdje što su izložene dolje, mahom su fotografije prijatelja. Ne radi se o fotografijama nekih, niti jedan među nama nije zapravo profi fotograf. Tako da, to je recimo viđenje šaha kroz oči prijatelja i poznanika. Mislim da će biti svakako zanimljivo to pogledati dolje i ovim šahistima koji budu ovdje igrali, a i posjetiteljima P4. Eto. Ove fotografije pokazuju da postoji još veliko područje za popularizaciju šaha i da se mi iz šahovskih organizacija moramo još malo trgnuti da približimo ovoga sve aspekte šaha i igranje šaha putem računala i igranje šaha u odgojno-obrazovnim ustanovama, pa čak i da približimo igranje šaha domovima za starije i nemoćne. To su sve nam planovi za ovu godinu jer vidimo benefite koje šah pruža za sve te skupine ljudi. To je upravo na tragu odluke Svjetske šahovske federacije koja je 2025. godinu proglasila godinom socijalnog šaha. Znači s idejom da šah izađe iz uobičajenih šahovskih natjecateljskih arena u neke druge prostore, da se približimo i drugim udrugama, da dopremo do nekih ljudi do kojih do sad šah i neki natjecateljski turnirski šah nije došao. Događaj koji je u P4 objedinio šahovski turnir, izložbu fotografija i koncert Gypsy Jazz sastava Gađo Manuš privukao je i one koji pronalaze poveznice između šaha i glazbe, poput Kreše Tomića, jednog od inicijatora ovog događaja. Jedno i drugo kreacija, kompozicija, zadana tema, ima dosta poveznica. Šah kao i glazba razvija mozak. Tjerate na promišljanje, na razmišljanje sve i samim tim tako se stvara bolje društvo. Ovaj događaj 3 u 1 uvodi u izlagačku sezonu Podrum ponedjeljkom koja uz izložbe afirmiranih umjetnika nudi priliku mladim neafirmiranim autorima da se prvi put predstave javnosti. To je danas, ja mislim, jako bitno jer i u Varaždinu i u ostatku Hrvatske imamo nešto galerija, ali oni koji su probali izlagati znaju koliko je zapravo to teško, pogotovo mlađi ljudi i mi tim mlađim ljudima zapravo s područja ove 4 sjeverne županije omogućujemo da postave svoju izložbu dolje ovdje kod nas u Podrumu. Radi se o umjetnicima uglavnom vizualnim, dakle vezanim uz likovnost, tako da je tu kroz godine izložena masa i fotografija, i grafika, i slika, ali moram reći i skulptura. Sudeći prema najavama, pred nama je još jedna programski zanimljiva godina u Podrumu P4.